Armin i Nedeljko bili su časni vojnici koji su život izgubili na dužnosti. Šest ekipa zaigralo je u njihovu čast na malonogometnom turniru u kasarni u Rajlovcu i na taj način poručili da nikada neće biti zaboravljeni. Pucanj u tu dvojicu momaka bio je pucanj u državu i na neki način mi moramo činiti sve da zaštitimo i naše pripadnike u uniformi, da zaštitimo naše građane, a to je posao kako vojske, tako i policije. Momci za primjer, i jedan i drugi, i kao takve svi ih pamtimo i u narednom periodu nosimo takvu sliku i nosit ćemo dok smo mi živi. Memorijalni nogometni turnir za Armina i Nedeljka bit će održavan i narednih godina.